ljudi vjere. Dobar vam dan, poštovani slušatelji. Život u vjeri za nju nije ništa spektakularno. Živi svoju svakodnevicu i govori nam o kršćanskim vrijednostima koje su dio njezina života. U emisiji Ljudi vjere o svom putu i životnim izborima govori nam Sanja Plevko, tajnica Ureda za vjeronauku u školi Zagrebačke nadbiskupije. Na njen rast u vjeri utjecala je obitelj i Katolička udruga mladih Istre. Tajnica Ureda za vjeronauku u školi, 39 joj je godina, rodila se u Istri, provela je djetinjstvo tamo. Na koji način ste zapravo odrastali u vjeri? Tko su bile ključne osobe koje su vam prenijele vjeru? Što se tiče odrastanja u vjeri, imam brata koji je godinu dana stariji, s kojim sam zapravo određeni dio školovanja išla i u isti razred. Skupa smo odrastali u tom nekakvom okruženju koje je u Istri, evo recimo tako kako je, ali bili smo uključeni u Katoličku udrugu mladih Istre. To je bilo jedno lijepo društvance s kojim smo i dan danas vrlo povezani i s kojim smo stvorili jako lijepa prijateljstva, tako da se danas i potomci nas starih kumi druže. Mnogi svjedoče zapravo o jednom jakom lijepom iskustvu u kumima. Kako je ta zajednica živjela prije, je li danas možda malo oslabila? Danas je vrlo oslabila što se toga tiče. To je bilo, zajednica je u svoje vrijeme žarila i palila, kako smo to voljeli reći, sa svim svojim angažmanima i Istrom, a i šire. Poslije je to razvodnilo se kao i mnoge stvari. Ljudi su se poženili, poudavali, nekako, neki smo otišli na studij u druge gradove, ostali u drugim županijama. Evo tako sam ja, na primjer, završila u Zagrebu. Manje smo se družili u kontekstu nekakvog tog religijskog života, ali svatko je ostao nekako u svojoj zajednici aktivan i trenutno je situacija da se kumi pokušavaju ponovno probuditi, organiziraju redovito neke susrete. Koliko sada pratim ovdje iz Zagreba preko zajedničke Viber grupe, organiziraju zajedničke eoharistijska slavlja gdje se i njihova djeca povezuju i nekako u duhu svojih istomišljenika grade nova prijateljstva i neke nove nade u bolju budućnost. Odlučili ste se, kad ste birali fakultet, upisati Katolički bogoslovni fakultet. Što je bilo ključno da ste donijeli tu odluku? Moram priznati da mi Katehetski institut Katoličkog bogoslovnog fakulteta možda nije bio prvi izbor, ali svakako je bio drugi i očito za mene bolji, budući da nisam upisala ono što sam prvotno htjela. Međutim, čak sam planirala nakon prve godine možda se vratiti svojoj prvoj ljubavi hrvatskom jeziku. Međutim, već u prvom polugodištu, odnosno semestru prve godine studija, nekako se formirala ideja, možda ipak Katehetski institut put za mene. Vi ste generacija koja nije u školi još imala vjeronauk. Je, imali smo vjeronauk. Imali ste vjeronauk. Da, da. Kako sad, evo, ipak nakon jedne vremenske udaljenosti percipirate, što vam je taj predmet vama osobno, na koji način vas je izgradio? Još je dan danas u Zagrebačkoj nadbiskupiji radi vjeroučiteljica koja je i meni osobno predavala, sestra Cecilija. U Rovinju je bila i sestra Bogoljuba, Uršulinka. To su stvarno žene koje su imale poseban nekakav, neku posebnu karizmu i utjecaj za nas mlade. One su bile i sa Katoličkom udrugom mladih Istre vrlo povezane, znale su održavati i kateheze, znam da je sestra Bogoljuba i neke duhovne vježbe imala. Mislim da su one dosta utjecale i formirale nekakav duhovni život i razvoj cijele te naše generacije. Koliko je, spomenuli ste karizmu, važno zapravo u tom zvanju vjeroučitelja, ta karizma?
Mislim da je karizma dosta važna, zajedno s voljom i nekakvim možda molitvenim životom i svjedočanstvom života koje vjeroučitelji daju u svijetu. Budući da radim s vjeroučiteljima, na kraju je, iako je moja prva ljubav bila nekako nastavničko zvanje, možda je evo ispalo malo drugačije. Sad trenutno radim s odraslima i to su vjeroučitelji prvenstveno. Važna je njihova karizma, to čujemo najčešće pod razgovorima sa stručno-pedagoškom službom škole i koliko se danas lutiti, vjeroučitelji su vrlo važan dio i zbornice i učionice i mnogi od njih, to osobno mogu posvjedočiti, formiraju i kreiraju jako puno školskih aktivnosti i nekakvih akcija koje okupljaju djecu i mlade. Zapravo su jedni od pokretača tih akcija. Pokretači, često. Voditelji i često su i dobri duh škole, kako se zna reći, za neke ljude, da. Vaš dolazak u Zagreb, je li to za vas bila velika promjena? Bila je velika promjena, da. Ja sam u Zagreb došla sa 17 godina, kad sam upisala studij. Nekako sam brzo morala odrasti u tom razdoblju, bila su to i neka druga vremena što se tiče studiranja nego što su možda danas. Putovanje do Zagreba autobusom trajalo je između 8 i 10 sati, tako da smo rijeđe išli doma. Morali smo se nekako ovdje naučiti brinuti sami za sebe kao mladi studenti. Dosta je to bila velika promjena, moram priznati, da. Kako ste se snašli u Zagrebu po pitanju nekakvog vjerničkog angažmana u župi? Pa u vrijeme studija nekako smo se više okupljali na nekim punktovima koji su okupljali mlade studente, kako sam bila na studentskom domu, u studentskom domu na Cvjetnom naselju. Onda smo bili najčešće vezani uz župu u Knežiji. Što se tiče konkretnijeg nekog angažmana, bilo je u mom odraslom stažu vrijeme dok sam vodila krizmanike u župi Svetog Ivana Krstitelja u Zagrebu. Međutim, s pojavom korone to se nekako razvodnilo, više nisam u toj župi, stanujem u župi Krista Kralja u Trnju, trenutno nisam aktivna u župi. Pogotovo nekako mi je taj obiteljski život više vezan uz Istru, pa su često vikende provodim doma, imam nećake koji su moja veliko veselje, pa se onda nekako planiraju vikendi s njima. Mm-hmm. Čak mogu reći da sam više angažirana dolje u Istri nego ovdje trenutno u Zagrebu. Mnogi zapravo ljudi žive, tako bi rekla, na dvije adrese. Zagreb je ono mjesto rada i tako, a obitelj je negdje drugdje. Da, to je vjerojatno istina, pogotovo za ljude koji žive u samačkim kućanstvima, kao što trenutno ja živim. Međutim, cijelo moje društvo se najčešće sastoji od tih samačkih kućanstava, moje prijateljice koje možda žive same. Većinom smo sve u Zagreb došle s nekakvih drugih tih obiteljskih adresa, pa se vikendom ili zajedno družimo i provodimo vrijeme nekako aktivno i u prirodi i u druženju međusobnom, ako nismo na svojoj drugoj adresi u matičnim svojim župama odakle smo potekle, da. Bio si mi oči kada nisam gledao, bio si mi uši kada nisam slušao, bio si mi noge kada nisam podao, bio si mi snaga kada nisam mogao. Bio si mi oblak dok sam nebom plovio, bio si mi kluba kad sam se umorio, bio si mi zaklon kada sve se rušilo, bio si mi kiša kad sam se sasušio. Tvoja ljubav hrabrila je dušu mornu, tješila je, čuvala u svom naručju, milovala nježnom riječju kad je trebalo,
Isuse, hvala ti za to. Što je za vas molitva? Molitva je, kako njena definicija kaže, osobni razgovor s Bogom. Budući da, evo, kako smo već rekli, živimo u tom taj samački dio života, onda često čovjek ima i puno više vremena možda za osobnije promišljanje, osobniju molitvu. Nema nekakvih distrakcija obiteljskih, nisu tu djeca pa da sad si vezan nekim drugim obavezama, nego se zbilja onda možeš i posvetiti i proučavanju Božje riječi i možda nekakvom dubljem promišljanju o tome i samoj molitvi kao takvoj. Kad gledate vrijednosti koje ste vi živjeli i živite, možda i ranije kao u mladosti kao studentica, i vrijednosti koje žive danas mladi, ima li tu neke razlike? Čini mi se da ima razlike, pogotovo što se tiče navezanosti na suvremene medije i suvremene oblike komuniciranja. Nekako sam dojma da se mladi danas više osamljuju u nekakvom fizičkom smislu i puno više vremena provode na pred ekranima i s ekranima nego što bi možda sa živim osobama. To često primjećujem i na cesti, možda kako biciklom idem na posao i znam se provozati gradom. Uvijek treba posebno paziti na mlade koji su zapiljeni u svoje ekrane, evo, ne gledaju ni lijevo ni desno, nažalost. Vi ste nekako na jednoj životnoj prekretnici. Evo, kad biste sad htjeli se nekako pridružiti nekoj grupi vjernika u crkvi, bili krenuli prema nekoj grupi mladih ili nekoj grupi odraslih, vidite li svoje mjesto tu negdje? Mislim da bi to prije bila nekakva grupa odraslih vjernika. Svakako vidim svoje mjesto, možda u nekakvoj biblijskoj grupi, nekakvoj grupi koja promišlja više o Božjoj riječi. Evo, to bi mi nekako bio više fokus interesa trenutno pri uključenju u nekakav život župe. Da. Koji su vaši hobiji, čime se bavite još? Trenutno si ispunjavam jednu veliku želju koju sam imala od prije, a to je da pokušavam osvježiti talijanski jezik, koji je nekako sastavni dio obrazovanja bio u Istri kroz osnovnu i srednju školu, međutim nebavljanje jezikom je dovelo do toga da taj jezik malo zakržlja, pa evo sad pokušavam taj dio malo osvježiti. Gdje se Sanja Plevko vidi, na primjer, za 10 godina? To su me pitali na onom prijemnom jednom ispitu fakulteta koji nisam upisala, tako da eto, i tamo sam bila profulala odgovor. Nisam se vidjela tu gdje trenutno jesam, što mi nimalo nije žao, ali možda za nekakvih 10 godina mislim da bi sad već trebalo urediti nekakav obiteljski život u smislu onog što smo se prije dotakle teme života na dvije adrese. Nekako sam dojma da se u nekom trenutku života zbilja čovjek treba odlučiti za jednu adresu i tamo se ukorijeniti. Ne znam, trenutno me jako vesele moji nećaci s kojima volim provoditi vrijeme, a čini mi se da i oni sa mnom dok su još mali i dok još žele sa svojom tetom ići i na more i na izlete i igrati nogomet kao jedno od mojih postignuća, kako su oni to naveli, od kad oni sa mnom vježbaju nogomet puno sam bolja u tome. A vjerojatno i oni, ja. A oni su dobri sami po sebi, da, oni su talentirani za igru. Obitelj, pogotovo danas kad su svi nekako žive neki užurbani život na više adresa, nerijetko se raspline, te veze postaju rijeđe i među braćom. Koliko je vama važno sačuvati te obiteljske veze? Meni je to osobno prevažno. Evo, već smo rekli da živim u samačkom kućanstvu kao i mnogi mladi danas. Mislim, mladi, sad već idemo prema 40. pa ne znam ni koliko je to dobra riječ za nas, ali važno je održavati obiteljske odnose. Čovjek se lako izgubi u svakodnevici, lako se prepustiš nekakvim svojim hobijima i lagodnijem stilu života, tako da definitivno mislim da treba ostati s obitelji blizak. Evo, sad smo negdje i u godinama kad
se zamjenjuju i uloge. Moji roditelji su postali baka i djed, odnosno djed i nona. Tako da sad naša generacija nekako preuzima tu ulogu odraslih i ulogu nekakve koordinacije života, možda i u široj društvenoj zajednici, ali svakako i u obitelji. Što vam je vjera značila kad vam je bilo najteže u životu? A vjera mi je značila sve. Opet se vraćamo na moj život u Istri, gdje smo vrlo vezani uz vjeru, moja obitelj, šira zajednica možda ne, i to se nažalost i gubi, tako da mi je čak i drago da se Katolička udruga mladih Istre, odnosno taj seniorski dio te zajednice koji je opstao, da se ponovno ljudi povezuju i da povezuju i svoju djecu na tom tragu. Često je bilo najteže, još i dan danas ima teških trenutaka u životu, ali veliku nadu imamo mi koji smo vjernici, koji smo kršćani, da se možemo obratiti Kristu koji je i sam podnio i ljudski život i osamu i napuštenost i smrt svojih bliskih osoba. Tako da stvarno s uvjerenjem se uvijek možemo u molitvi pouzdati i osobno znam da uvijek u tome mogu dobiti utjehu. Nerijetko kad je dobro i kad je sve u redu i zaboravimo na vjeru. Pa lako je zaboraviti na vjeru, da. Svakodnevica odnese čovjeka. Mislim da smo čak u nepovoljnijem položaju mi koji smo sami negdje i koji živimo na te dvije adrese, lako se čovjek izgubi u vremenu koje treba osmisliti zapravo na kvalitetan način. Koje su to vrijednosti kojih se nikad ne biste odrekli? A sve valjda naše katoličke, kršćanske vrijednosti. Ali evo, obitelj svakako mislim da trenutno zaslužuje najviše pažnje i da bi možda i trebala biti na prvom mjestu. Djeca, stvarno treba puno raditi s djecom, kao što naši vjeroučitelji i rade u školama, ali svakako bi trebalo puno pomagati i obiteljima da mogu djecu izvesti na pravi put. Nije lako u svoj toj šumi i medijskih šumova i razno raznih ideologija i napasti koje iz svake reklame i iza svakog ugla vrebaju. Treba pratiti djecu, njihovo odrastanje. Svakako mislim da je trenutno to jedna od najvećih vrijednosti. Jeste li ikad bili evo u situaciji, kažem sad, nekakve diskriminacije, ali evo nešto na tom tragu zbog svoje vjere? Pa nisam se nikad osjećala diskriminirano u tom smislu. Možda ponekad ima nekakvih tenzija i moje radno mjesto je prilično specifično. Često prema drugoj adresi svog boravka putujem preko aplikacije koja se zove BlaBlaCar. To je neka vrsta možda suvremenog stopiranja gdje se povezujemo prema mjestu, prema istom smjeru u kojem se fizički krećemo u tom trenutku. Često se u autu povede razgovor o tome ko se čime bavi, pa evo, ja se bavim vjeroučiteljima, vjeronaukom u školi. Zna nekad biti nerazumijevanja, ali najčešće bih rekla da ljudi nisu upućeni u to što vjera jest i što je kršćanstvo kao takvo. Upravo u takvim situacijama koliko je za nekog vjernika važno da brani svoje stavove? Čak osobno smatram da nije potrebno braniti naše stavove, jer u kojem god razgovoru da se našli, svi se nekako slože da je u kršćanstvu istina. Evo, u tom smislu mislim da nekakve obrane nema, nekakvih argumenata koji bi poljuljali ili moju vjeru ili moje uvjerenje, vrijednote koje zastupam svojim stilom života. Mislim da to nije moguće. Argumenti su na našoj strani. O životu u vjeri govorila nam je Sanja Plevko, tajnica Ureda za vjeronauku u školi Zagrebačka nadbiskupije. Emisiju Ljudi vjere danas potpisuju Jadranka Besednik i Blaženka Jančić. Želimo vam ugodnu nedjelju. Do slušanja.